Mlađe kadetkinje ženskog rukometnog kluba Brod, igračice rođene 2006. godine mlađe od ove sezone prvi put igraju prvu Hrvatsku ligu. Zbog smanjenja troškova, liga je podijeljena na regije, pa su tako u Slavoniji Baranje dvije skupine, nazvane Sjever 1 i Sjever 2. Mlade Brođanke nalaze se u skupini Sjever 1 u kojoj je 9 klubova, te se u svakom kolu igraju po dvije utakmice. Igra se jednokružno i svaka utakmica traje dva puta po 20 minuta. U dvorani Brod igrao se posljednji peti krug u kojem su igračice trenerice Mladenke Katinić tražili pobjede nad Osijekom i Slatinom kako bi izborile izravan plasman na završnicu državnog prvenstva. U tome mlađe kadetkinje Broda nisu uspjele, te su od Osijeka poražene s 15-10, a od Slatine sa 17-15. Na taj način završnicu su osigurale prvoplasirana Darda, drugoplasirana Slatina i trećeplasirani Osijek, dok će Brod zajedno sa Osječkom Olimpijom u dodatne kvalifikacije. Ekipa je dobra. Dobra je. Imamo samo dvije, mislim, igračice 2006. godište. Ostale su mlađe, 2008. Čak imamo jednu i 2010. Ako ne i 2011. To je Mirna Grgurić. Ona nije imala danas priliku ući u igru. Ali kako imamo uvjete za treninge, odlične su. Djevojke su mrak. Znači, treniramo u maloj dvorani jer nam se velika dvorana renovira. Očekujemo u ožujku da ćemo konačno krenuti u velikoj dvorani trenirati i da ćemo stvarno biti dobro pripremljene za završnicu. Zadovoljna sam se u svemu. Završili smo na petoj poziciji, iako smo se prvi puta ove godine uključili u državnu ligu, Hrvatsku državnu ligu djevojčice, i nismo znali, moram priznati, što očekivati, budući da sa većinom tih ekipa nismo do sada igrali, osim mini rukomet, veliki rukomet ne, tako da zadovoljna sam i s njihovim napretkom i na treninzima pokazale su veliko zanimanje, interes sa dolascima. Idemo dalje u kvalifikacije pa ćemo vidjeti ćemo na završnicu proći ili nećemo. U prvoj utakmici protiv Osijeka mlađe kadetkinje Broda od početka su bile u kontraritmu, što je rezultiralo s 8-2 na poluvremenu za Gošće. Nekoliko puta su djevojke trenerice Katinić došle i na 3 gola za ostatka, ali dalje od toga nisu mogle. Ključni su bili sedmerci, kojeg su Brođanke promašile čak 6, kao i odlična golmanica Osijeka. U drugoj utakmici je Slatina s 15-11 bila bolja od Osijeka uz 8 golova Dore Koprek. Ista igračica bila je ključna i za pobjedu Slatine nad Brodom od 17-15 u utakmici u kojoj je zabila 9 pogodaka. Bilo je dosta grešaka, ali mi smo zadovoljne. Tvoja igra, dobra si? Pa, moglo bi se reći. Ja treniram 4 godine, ali krenuli smo prije neke 2-3 godine. Imamo jako malo, 2600, tako da koristimo i mlađe, ali zadovoljne smo. Mlađe kadetkinje Broda protiv Slatine odigale su puno bolje nego s Osijekom, te se cijelo vrijeme igala izjednačena utakmica. U prvom poluvremenu domaće su u stalnom vodstvu, koje je nakon prvih 20 minuta bilo 7-5. U nastavku Slatina preko Koprek dolazi do vodstva, ali Brođanke imaju mirnu soldo koja držala utakmicu u egalu. U neizvjesnoj završnici su Dora Koprek i Ana Vorgić postigle ključne golove za Slatinu, koja je imala i raspoloženu na golu Anu Sejkoru, što im je donijelo pobjedu sa 17-15. Pa sa Osijekom smo imali puno grešaka, ali zadovoljna sam, a sa ovom utakmicom smo malo pogriješili pred kraj. Trebali smo se više potruditi. Zato što vjerovatno smo se više sad uigrale u igru. Prvu nam je bilo kao vježba, pa smo se sad više potrudile. Cilj je da potrudimo se što više i da budemo što bolje mjesto među prvima. U obje utakmice mlađih kadetkinja Broda najviše je pokazala Mirna Soldo, koja je protiv Osijeka dala 5, a u utakmici sa Slatinom 9 golova. Osijek, pa mogli smo se potruditi, ali nismo, eto. Nekad me je uspjela obraniti, ali nekad baš i nije. Super je liga i mislim da ćemo doći do dobro. Pred mlađim kadetkinjama Broda sada je podizanje forme i puno rada kako bi u drugoj polovici ožujka u kvalifikacijama izborile plasman na završnicu prvenstva Hrvatske, i to u susretima protiv Osječke Olimpije.